Otpor iz RS-a povodom Minskove odluke ne prestaje. Uoči sutrašnje za javnost zatvorene sjednice Narodne skupštine RS-a, vlada RS-a je održala 27. posebnu sjednicu na kojoj je podržan prijedlog zakona o neprimjenjivanju Minskove odluke kao i izmjene krivičnog zakona tog entiteta koje su lideri parlamentarnih stranaka u RS-u dogovorili na sastanku u ponedjeljak. Iz vlade RS-a smatraju da je prijedlog zakona o neprimjenjivanju Minskove odluke u skladu sa Ustavom, te da se može uputiti u daljnju proceduru. Za Dodika je sutrašnji dan veoma važan, a sjednicu NSRS-a je nazvao sjednicom na kojoj će se manifestovati nacionalno jedinstvo, te kaže kako je spreman podnijeti ostavku, ali da se na njegovo mjesto ne bira novi član predsjedništva. A nakon što je sam sebe prijavio tužilaštvu, on poziva sve Srbe iz RS-a da se također sami prijave. Spušta li Dodik lopticu ili taktizira ili ni sam ne zna šta radi? Veoma važan događaj koji se dešava u Republike Srpskoj je sutra održavanje sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, u kojoj će se manifestovati potpuno politički sklad i jedinstvo oko važnog pitanja koji je nametnut i koji je tema ovih dana. Danas želim da kažem da je neprihvatljivo i da je praktična posljedica odluke koja nije u skladu ni sa Ustavom ni sa pravom, Inska i njegovih podržavaoca iz međunarodne zajednice, da sada imamo hajku koju